poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju Za kormilom. Vaš i naš gost danas je sisačko-moslavački župan, gospodin Ivo Žinić. Župane, dobrodošli. Hvala vam lijepa i lijep pozdrav svim gledateljima Mreže TV. Župane, i dalje je korona aktualna. U Hrvatskoj se nekako sporadično pojavljuju slučajevi 1, 2, 3, no međutim, evo, u sisačko-moslavačkoj županiji već dulje vrijeme nemamo nijednog oboljelog. Korona, evo, nažalost još uvijek ne znamo što će s tim biti, još uvijek to velika nepoznanica i Hrvatska je doista odgovorila na pravi način od naše vlade, stožera, ali i kompletnog stanovništva, pa i naše županije, pokazali smo da se znamo nositi u tim najtežim vremenima. A vjerojatno je to i posljedica i onog ratnog vremena. Ova generacija iznijela je Domovinski rat, najteže povijesno razdoblje moderne Hrvatske, a danas u ovakvim također, možemo reći, nenormalnim uvjetima itekako smo znali kvalitetno odgovoriti. Mi smo korona free županija već dugi niz dana, ne znam točno sada, ali mislim da je to već preko 15-20 dana. Treći tjedan, tako je. Nemamo ni jednog pozitivnog u našoj županiji, ali ono što posebno želim istaknuti, nemamo ni jednog umrlog od COVID-19 u našoj županiji. Nismo imali nikoga ni na respiratorima i to je evo dokaz da naši ljudi i kompletno društvo može se nositi sa ovakvim opasnostima. Nažalost, ponovo počinje nekakav drugi val nepoznati u okruženju, u susjednoj Bosni i Hercegovini, koja je graniči sa ovom županijom, konkretno u Bosanskoj Kostajnici, gdje ima pozitivnih na COVID-19. Tu je granični prijelaz, tu je fluktuacija prolaznika i stanovništva dosta velika, tako da s nekim mjerama malim i sada se kontroliraju ti granični prijelazi da ne bi došlo do neželjenih posljedica. Svakako ne smijemo se opustiti i moramo biti i dalje odgovorni na ovu bolest, moramo se pridržavati onih mjera higijenskih, evo, koje u današnje vrijeme svaki naš čovjek itekako mora paziti da ne bi došlo ponovo do širenja korone, a vidjeli smo što je ona učinila na gospodarstvo. Da nije bilo vladinih mjera, najprije ono u ožujku, prvi set mjera, pa travanj, pa svibanj, pa i danas, evo i u lipnju, vlada također daje mjere, možda sada na drugi način, malo se i kontroliraju određene stvari, neki su možda dobili i određene pomoći koje nisu trebali ili nisu ispunjavali određene uvjete, ali evo sad se to malo kontrolira. Ali prva želja je bila upravo da ne dođe do otpuštanja radnika, da ne dođe do gubitka radnih mjesta i mislim da smo tome uspjeli. Sada dolazi vrijeme novo, povratak, dakle, i oporavak gospodarstva koje će sigurno trajati duže vrijeme. Ali moram još jedanput zahvaliti našem premijeru Plenkoviću koji je doista vodio ovaj proces u jednom dobrom smjeru. Nadalje, naš stožer, nacionalni stožer koji je davao naputke i svakodnevno informirao naše građane, stanovništvo, to je bilo bitno. Protiv ove bolesti još uvijek nema lijeka, pokazuje se da određeni napredak u ispitivanju i približavanju pronalaska kvalitetnog lijeka za ovu bolest, ali dok još uvijek toga nema, znači jedini način na koji se možemo boriti protiv ovakve opasnosti je naša odgovornost. Dakle, da se pridržavamo tih svih mjera i vjerujem da onda neće doći do novog vala, drugog vala. Ja ne vjerujem da će u Hrvatskoj doći, ako i dođe drugi val, mislim da će to biti znatno manje, kao i svugdje u svijetu, bez obzira na sve opasnosti.
Veliki doprinos borbi dali su naši liječnici Sisačke opće bolnice, ponajprije tamo je bio uspostavljen i odjel. Vi ste i nagradili, odnosno županija je nagradila priznanjem posebnim djelatnike Sisačke opće bolnice uz dan županije. Treba prepoznati i cijeniti rad ljudi, rezultate koje oni postižu, a pogotovo ovo je bila prilika da se zahvalimo onima koji su najviše doprinijeli, ali evo ja se zahvaljujem ovim putem svim žiteljima naše županije, svim onima koji su se odgovorno ponašali, a onda naravno ljudima koji su vodili cijeli ovaj proces, koji su organizacijskim sposobnostima, svojim umijećem uspješno donosili odluke, provodili određene postupke koji su bili bitni. Naravno da je to bilo i određenih lelujanja, malo i lutanja u počecima, kada još nismo ni znali što to je, kakva je to opasnost, koliko će to trajati, ali kasnije je to besprijekorno funkcioniralo i nije bilo gotovo ni jednog propusta. I s te strane moram zahvaliti najprije liječnicima. Evo, mi smo nagradili odjel infektologije opće bolnice dr. Ivo Pedišić ovdje u Sisku, na čelu sa doktoricom Tonkom Jozić-Novinc, koja je voditeljica ovog odjela. I moram posebno istaknuti nju, zašto vidio sam hrabrost te žene. Znači, to je, neću sad reći, uspoređivati, ali mogu usporediti sa hrabrošću hrvatskih branitelja, koji su bili svjesni da će poginuti ulazeći u obranu Hrvatske. Tako i ona u razgovoru i u onim postupcima, ona je doista na toj prvoj crti išla, ne štedeći, naravno, pazeći, pridržavajući se svih mjera, sebe ni ljude oko sebe. Naravno, tu je i naš ravnatelj bolnice, dr. Tomislav Dujmenović, koji je davao ritam cijeloj toj priči, koji je organizacijski sa svim ostalim liječnicima, tu ima čitav niz liječnika koje treba spomenuti i na tom odjelu, ali u cijeloj bolnici, koje ja sad ne mogu poimenično, tamo radi preko 200 liječnika, naše mlade specijalizante koji i danas rade u trijažnom šatoru na ulasku u bolnicu, gdje je ponekad u nenormalnim uvjetima, snijeg je bio srušio šatore na hladnoći, na nuli, na minusu, su dan noćno, sada na suncu, radili vrhunski posao. S te strane, evo, svim liječnicima, medicinskim sestrama, tehničarima, ali i čistačicama. Ja evo, vidio sam i čistačice koje su doista izgledale kao svemirci, naravno one koje su bile u direktnom doticaju sa pozitivnim osobama. Svakako nismo čekali i izlagali ljude o opasnostima, nego evo, pokušavali smo pronaći i određena rješenja, moderna, tako po prvi puta u ovom dijelu ove regije u Hrvatskoj sigurno nabavili smo robot sa ultravioletnim zrakama koje uništavaju sve viruse i bakterije, i evo na tom odjelu je radio taj robot koji je pomagao da dezinficiramo sve, dakle, prostore u kojima su boravili pozitivni pacijenti i na taj način je pomogli ljudima. Naravno, tu se ne smije zaboraviti ni naš stožer županijski koji uključuje čitav niz službi od policije, policija koja je imala veliku ključnu ulogu u onim glavnim trenucima kada je bila zabrana kretanja, kada je trebalo kontrolirati ljude koji su u samoizolaciji, dakle nije to bilo jednostavno, bilo je to itekako zahtjevan posao, pa evo ja posebno pohvaljujem, zahvaljujem policiji, svim policajcima, ali i načelniku policijske uprave Luki Pešutu koji je vodio taj posao, koji je svaki stožer bio na našem stožeru, imali smo po 2 puta tjedno naše stožere, onda kasnije kad je bolest malo jenjela, 1 put tjedno. Tu su naši vatrogasci, dakle, vatrogasci su također pomagali, ali nismo imali dovoljan broj policajaca na punktovima, danonoćno dežurali i kontrolirali, dakle, kretanje stanovništva. Pripadnici domova za starije i nemoćne. To je posebna priča, da.
Zatim tu su i naši ravnatelji domova zdravlja, Gorska služba spašavanja koji su također imali veliku ulogu, Crveni križ, pa i sve ostale prateće službe stožera i za civilnu zaštitu Sisačko-moslavačke županije. A ovo posebno želim naglasiti gdje su naše su ravnateljice, imamo tri ravnateljice naših domova umirovljenika u Sisku, Petrinji i Glini, koje su strepile, svaka temperatura u tom domu je bio stres za te ravnatelje. Pa evo ja ću reći anegdotu jedne naše ravnateljice od te tri koja je rekla, meni ovo teže bilo nego u vrijeme Domovinskog rata. Svaka temperatura meni je toliko oduzela živaca, ali odgovorno se ponašali i nije došlo do transmisije COVID-19 u našoj županiji. Uglavnom, sve što je došlo i ti 39 pozitivni su unešeni, mislim da je bilo jedna ili dva prijenosa na bližnje suradnike. Naravno da je to bila teška situacija i jedan pozitivni naš liječnik je izbacio iz stroja 40, dakle, osoba, medicinskog osoblja u bolnici. Da se to dogodilo, a to se dogodilo u Italiji, ušao je COVID u sustav i to je bio najveći problem. Mi smo o tome uspjeli i to treba evo čestitati, zahvaliti svima. Pa još jedan put zahvaljujem svima na požrtvovnom zalaganju u sprječavanju širenja COVID-19. Župane, evo istekli ste u razgovoru mjere koje je vlada poduzela kako bi se ublažile posljedice COVID-a na gospodarstvo. Međutim, ni vi niste stajali skršenih ruku, donijeli ste cijeli niz mjera. Što bi možda izdvojili? Na koncu, koji je ukupni iznos novaca koji je usmjeren u te mjere? Ukupni iznos koji mi ulažemo općenito u potpore našem gospodarstvu je 13 milijuna kuna, to smo dakle malo smo pojačali. Dolaskom korone mi smo odmah napravili strategiju na koji način ćemo i mi pomoći, jer smo predviđali, dakle tu je trebalo predvidjeti da li će taj korona trajati 2 mjeseca, 3, pola godine ili godinu dana. Mi smo bili spremni na neke crnije scenarije koji se na sreću nisu dogodili. Ali odmah smo u rebalansu, napravili smo rebalans vrlo brzo među prvima u državi, gdje smo osigurali dodatni 1,5 milijuna upravo za određene mjere koje uz ove vladine mjere će pomoći našem gospodarstvu, onim najranjivijima. A to su upravo mali obrtnici, to su u ovom trenutku ugostitelji koji nisu mogli raditi. Neka druga poduzeća, velika građevina i neke druge tvrtke su radile, ali ovi najmanji kojima je bio zabranjen rad 2 mjeseca, naravno da nemaju neku veliku ušteđevinu da bi mogli to prebroditi. Mi smo tim mjerama evo pokušali pomoći. Evo prije neki dan smo dodijelili potpore obrtnicima za tradicijske umjetničke obrte u našoj županiji, to svake godine dodjeljujemo. Imali smo ovaj puta 2 kruga natječaja, na prvi krug prije korone javilo se 20-ak, pa smo raspisali još drugi krug, tako da se javilo još dodatnih 11 obrtnika. To su obrtnici, ja sam to nazvao, obrtništvo je kapilarna snaga gospodarstva, dakle to su one mali kapilarne žilice koje funkcioniraju, iako on može se bez njih neko vrijeme, ali ako one počnu odumirati, odumreće i onda i veliki organi. Tako da, evo s te strane, mislim da su oni stup jednog gospodarstva, stup jednog društva, a naravno i usluge koje oni pružaju su vrlo bitne. I najživaviji. Oni su najotporniji, evo njima smo prvima pomogli, a i dalje su evo otvorene određene natječaje smo raspisali koji su u tijeku za kapitalne pomoći gospodarstvu, tu smo osigurali 1 000 000 kuna, 500 000 kuna za razvoj turizma. Taj razvoj turizma, ljudi često pitaju razvoj turizma u Sisačko-moslavačkoj županiji na kontinentu. Vi često ističete koliko je taj segment ovdje važan i koliko ima mogućnost. Ima mogućnost, nismo ni svjesni. Veliki su potencijali i ovog trena mi imamo doista i ne samo prelijepu prirodu, sve ono što krasi ovu županiju, neke povijesne
artefakte, dakle povijesno nasljeđe, kulturne objekte i sve ono što i neke manifestacije koje evo u našoj županiji se odvijaju, doista puno se toga ima za vidjeti, ali mislim da nije još to dovoljno iskorišteno, da moramo to i kvalitetnije valorizirati i upravo smo napravili jednu strategiju na tom sastanku kad smo razgovarali o gospodarstvu. Vidjeli smo da bi prvi adut mogao biti ponovni razvoj turizma u našoj županiji, jer gospodarstvo neće moći krenuti. Turizam je stao potpuno, dakle promet, sve je zaustavljeno, a mi smo blizu Zagreba i naravno imali smo već u pripremi jedan promo film koji je bio izrađen i trebali smo ga upravo kad je korona krenula promovirati, nismo uspjeli, to nam je dobro došlo kao jedna podloga, kao jedan temelj na čemu ćemo graditi razvoj svog turizma. Naravno sve potencijale i destinacije u našoj županiji gdje imamo čitav niz prekrasnih destinacija, neke, evo ja sam prvi puta i prije 10 dana, točnije prošli tjedan smo podijelili i potpore našim turističkim, dakle OPG-ima i obrtima koji se bave turizmom, također jedan veliki iznos, 30.000 kuna bespovratnih za određenu destinaciju, za proširenje njihove djelatnosti je velika stvar. Naravno tu smo i osigurali određena sredstva za privlačenje turista, za agencije, za dakle agencije koje budu dovele turiste za jedno noćenje, dakle za jedno do dva noćenja dobivaju po 50 kuna po dovedenom turistu, a za tri i više noćenja 75 kuna po dakle turistu. Turizam u zadnjih 2-3 godine napreduje većim brojem dolazaka turista u našu županiju, tako da je u odnosu, recimo kad usporedimo 2017. gdje smo bili ispod 100.000 ili 2019. 150.000, dakle gotovo udvostručili broj noćenja u našoj županiji. Ova godina naravno da nećemo uspjeti dostići tu brojku, ali sa ovim našim poticajnim mjerama, sa onim sve što želimo napraviti, mislim da ćemo uspjeti u privlačenju turista u našu županiju. Mi doista imamo šta pokazati od Moslavine, Moslavačkog gorja, dakle Vinogorja, gdje se evo razvijaju naše vinske ceste, podrumi, tu ima doista vinara i koji zaslužuju ne samo pažnju u našoj županiji, nego i izvan Hrvatske. Doista su to vrlo, vrlo kvalitetna vina, naš Krlet, a naravno tu je i ponuda gastronomska koju imamo na našem području, doista kvalitetna domaća vrhunska jela. Tu je naša Posavina, Lonjsko polje, naravno i Pounje, a da ne govorimo o našoj destinaciji, top termama, toplicama u Topuskom, dakle to je nešto što možemo ponuditi i evo moram i ovom prilikom izraziti zadovoljstvo da ponovo Topusko, odnosno lječilište i top terme se pune i tu smo negdje na 75% kapaciteta. Dakle, jedna povoljna situacija, vjerujem da će ovo vrijeme doista biti nešto što će omogućiti dolazak turista. Povoljna je situacija, evo i nakon korone kreće ponovno i gospodarstvo samo po sebi, najveći projekt evo, u tijeku, intenziviraju se sad radovi na središnjem paviljonu. Što bih još izdvojili kao projekte na koje treba obratiti pažnju? Radi se evo i na Novom mostu, to su sve doduše državni projekti, ali za nas jako važno. To su sve infrastrukturni projekti koji su u tijeku, koji su vrlo bitni za naše društvo. Svakako ja očekujem i početak radova na Odranskom mostu. To je dakle izgradnja Odranskog mosta i pristupne ceste prema autocesti, završetku autoceste Lekenik-Sisak su bitni projekti, evo i upravo za razvoj turizma, ali i gospodarstva. Razvoj i puno ulaganja je napravljeno u području školstva. Tu doista evo, moram pohvaliti u gotovo svim segmentima. Napravili smo preokret u 5 godina. Mislim da smo u osnovnom srednjem školstvu po pitanju uvjeta i opreme napravili možda čak i najviše.
velika ulaganja i gotovo još malo zgrada imamo koje nisu energetski obnovljene, koje su dobili nove fasade, nove krovove, prozore, dakle manja potrošnja energije, novi energenti za grijanje, manje dakle i plaćamo grijanje, potrošnja struje, dakle sve to što je napravljeno, moderne kuhinje za kuhanje toplih obroka, moderna igrališta, tu još moramo malo učiniti nešto, evo to je sve što je napravljeno dakle po pitanju energetske obnove, a naravno u zdravstvu također veliki pomak, velika ulaganja su u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, u domovima zdravlja, velika sredstva se ulažu, evo obnovljen je dom zdravlja, odnosno pri kraju su radovi na Domu zdravlja u Sisku, to je velika investicija, 8,5 milijuna, skoro 9 milijuna kuna. Nadalje, tu imamo i ulaganja, naravno, u naš središnji paviljon, a ono što posebno želim istaknuti, to su projekti kao što je gaming industrija i naši poduzetnički inkubator, to ne treba zaboraviti. Pripremili smo novi projekt koji je ušao među strateške projekte Vlade Republike Hrvatske, to je kampus gaming industrije u Novskoj, vrijedan 350 milijuna kuna. Dakle, te inovacije, nešto što želimo, čime želimo zadržati ljude, omogućiti njihov napredak, ali i rad ovdje. Također i uskoro ćemo potpisati ugovor za obnovu vojarne, domobranske vojarne u Lađarskoj, na budući centar kompetencija koji obuhvaća čitav niz sektora od robotike, svemirske tehnologije, naravno i foto i solarne tehnologije. Dakle, to je nešto što mi radimo, a uskoro ćemo i promovirati do jeseni i novi centar po pitanju zdravstva i brige o starijim osobama. Dakle, to je nešto što pripremamo. Također, jedna inovacija u području zdravstva. Nigdje ne čekamo gotova rješenja, nego upravo ponašamo se na način da sami kreiramo određene inovacije koje bi poboljšale i omogućile zapošljavanje, opstanak ljudi i kvalitetniji život. Nekako su svi segmenti posloženi, od zdravstva, školstva, infrastrukture. Evo, ovi radovi na mostu već sada u Odri, jesu li to radovi vezani uz ovaj projekt novog odarskog mosta? Premještaju se nekakve vodovodne cijevi? To su predradnje koje su potrebne, dakle da se premjeste određene instalacije kako bi se moglo krenuti sa ovim radovima na mostu. Natječaj je završen i očekuje se odabir izvoditelja, potpis ugovora i evo ja nadam se uskoro i početak tih radova. Evo za sam kraj emisije, župane, jeste li zadovoljni ovim što je postignuto, jeste li zadovoljni suradnjom sa ovom vladom? Apsolutno. Ova vlada Andreja Plenkovića je pokazala da ima sluha za ravnomjerni razvoj Republike Hrvatske, a naročito i za ovu županiju. I na sjednici vlade 2017. ovdje u Sisku, kada je bio, rekao je Sisačko-moslavačka županija je itekako bitna i jedna od prioriteta rješavanja ove vlade. Naravno, Slavonija je svoj problem, ali ova županija je bila prioritet vlade i evo, moram istaknuti da je to bila itekako dobra suradnja. Župane, hvala vam lijepa na razgovor. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pozornosti i do iduće prigode, lijepi pozdrav.